Draga djeca i poštovani roditelji, svi koji ste pored malih ekrana, želim vam lijep dan. Ja sam Rešat Fazl, nastavnik bosanskog jezika. I sa vama ćemo danas obraditi nastavnu jedinicu na temu koju vi vjerovatno najviše volite, sevdalinke. Sevdalinke su muslimanske, bošnjačke, lirske narodne pjesme. Naziv su dobile od turske riječi sevdah, koju prevodimo kao ljubav, arapske riječi savda, što znači crna žuč, jedna od četiri tjelesne tečnosti za koje se vjeruje da određuju melankolično stanje. Grčke riječi melankolija, što također znači crna žuč. Kod nas je ova riječ preuzeta iz turskog jezika, samo je dodat glas H na kraju sevdah i označava ljubavne lirske pjesme. Stoga kažemo, srce sevdalinke je ljubav, koja se interpretira kroz tihu nježnost, žudnju, melankoliju i čežnju, patnju, strast, bolnu ljubav, puno je emocija, stidljivost, pristojnost djevojaka i sa druge strane sreću, veselje, humor, uzbuđenje, lutanje i tako dalje. Gdje je nastala sevdalinka? Najprije da razjasnimo da je ona bošnjačka, muslimanska, lirska, narodna pjesma. A nastala je u gradskoj sredini, stoga je puna motiva iz gradskih života. Zanati, dućani, čepenci. Širi se i na ruralne sredine, sela, u kojima prevlađuju motivi seoske sredine. Poljski poslovi, livade, pašnjaci, izvori. Polako se te razlike gube i ona postaje uopšte narodna. Sevdalinka je lirska pjesma. Iako su ovdje lirske, razlika postoji. Sevdalinke pjevaju o ljubavi strasno, bez mjere i granice. Lirske pjesme su starije, u njima se ljubav opjeva neposrednije i osjećanja se iskazuju jednostavno i lako. Sevdalinke se sve pjevaju. Lirske pjesme se više recituju i to u novije vrijeme, jer ranije su se sve pjesme recitovale. Sevdalinke se najčešće pjevaju uz saz. Ima li sevdalinka dramskih elemenata? Sevdalinke više bilježe ljubavne zgode u njihovom konačnom ishodu, bez razvijenog sižeja. Sevdalinka ipak ima neku priču, ali bez epskog događanja. Nema vremenskih pomaka koji bi označili oblik fabule. Po formi je pjesma unutrašnjeg monologa. Postoji događaj, u njemu postoje likovi, osobe koje razgovaraju, ali bez razvoja radnje. Sevdalinka nema priču, nema radnje u njenom izraznom razvoju i dinamičkom toku. A sada ćemo pročitati jednu sevdalinku. Ona se nalazi u vašim čitankama na strani 15. Što se sjaje nasred Sarajeva? Što se sjaje nasred Sarajeva? Ili je alem, ili je dragi kamen, ili je diba među terzijama, ili nevjesta među djeverima, ili je đerđev među veziljama, ili je igla među čurčijama, ili je čaša među bekrijama, ili je vila, ili je ljuta guja. Niti je alem, niti je dragi kamen, niti je diba među terzijama, niti je đerđev među veziljama, niti je igla među čurčijama, niti je čaša među bekrijama, niti je vila, niti je ljuta guja, već je snaha među djeverima. Prepoznali ste i stilsku figuru, slovensku antitezu. Dakle, ova sevdalinka opjevana je kompletna u slovenskoj antitezi. Draga djeco, toliko za danas. A za domaći zadatak, pročitajte sevdalinke u svojim udžbenicima kojih imate u velikom broju i pronađite ostale stilske figure koje dominiraju u sevdalinkama sem ove slovenske antiteze koje smo u ovoj pjesmi već pronašli. Hvala vam.